Se pridruže. Dobar dan, pozdravljam vas u vozilu prepravljenom 11 kg heroina. Predstavit ću osobe koje se nalaze ovdje sa mnom i koje će nešto reći o samom pronalasku droge. S nama je Dubravko Pandurić, načelnik postaje granične policije Beli Manastir. Zatim gospodin Hrvoje Sudar, voditelj službe za mobilne jedinice Osijek. Te kolega Robert Jakovac, vodič službenog psa. Malo poslije ponoći na granični prijelaz Batina kao ulazni putnik doputovao je 20-godišnji državljanin Albanije koji je upravljao sa albanskim vozilom. Znači, policijski službenici su dobrom profilacijom vozilo izdvojili na drugu liniju kontrole radi dodatnih kontrola i provjera, kojom prilikom je znači, vodič službenog psa i službeni pas Don izvršio pregled vozila i pozitivno reagirao na prisutnost opojnih droga. Carinski službenici službe za mobilne jedinice Osijek, koji u ovlastima svojim zakona o carinskoj službi su obavili detaljan pregled. Detaljan pregled se obavlja na način da se prvo ide sa endoskopom, koji će možda vama biti interesantno da je 3 mm promjera i svjetlo i kamera, tako da ulazi u razne dijelove vozila, ovog putem i kokpit navedenog vozila. I njihovog rada i njihovog iskustva. Nije bilo lako za pronaći tu drogu, jer je bila jako dobro sakrivena, kivala ta droga. To vam je ispod vjetrobranskog stakla i kontrolne table, gdje je bilo sve maltene na prvi pogled original zapakiran. Godinu i po dana, 3 godine i 2 mjeseca. Pregled vozila je započet, znači uvijek počinje se izvana pregled. Cjelokupni pregled prostora vozila izvana, nakon toga smo ušli unutra u vozilo i pas je pozitivno markirao na prednji dio vozila. Nakon čega u biti nastavljen pregled, izvršen pregled ostatka vozila, gdje nigdje dalje nije reagirao osim na prednji dio vozila. I to je u biti trebalo nekih 10 do 15 minuta. Koliko je Don dugo u službi? Godinu i pol dana, to negdje. Ja proleti. Proleti.